12. ožujka istječu kolektivni ugovori za približno 180 tisuća zaposlenih u javnim službama. Razgovori vlade i sindikata već su započeli, no vremena je malo, a ako se novi kolektivni ugovor ne usuglasi do tada, radnici će biti prepušteni na milost i nemilost poslodavaca. Upozorio je na tu činjenicu Željko Stipić, predsjednik sindikata Preporod. Povijest je pokazala kako su pregovori oko radničkih prava bili vječiti trn u oku gotovo svih dosadašnjih vlada Republike Hrvatske, a već prvi dan pregovora Plenkovićeve vlade i sindikata oko novog kolektivnog ugovora za oko 180 tisuća zaposlenika u javnim službama dao je naznačiti kako bi ovaj put moglo letjeti perje. Sada smo po prvi puta na 20 dana ne samo od isteka kolektivnih ugovora, nego i od isteka produžene primjene. A nakon što istekne produžena primjena, onda više nema nikakvog pravnog osnova da bi prava koja ste do tada ostvarivali i dalje ostvarili. Što znači da vi praktično ovisite o poslodavcu. A to će se dogoditi ako dogovor o novom kolektivnom ugovoru ne bude postignut do 12. ožujka, kada istječe postojeći kolektivni, ali i granski ugovori za zaposlenike u školstvu. A evo što bi to moglo značiti u praksi. Učiteljica koja radi razredne nastave u kombinaciji, znači da ima sva 4 razredna odjela u nekoj maloj seoskoj školi, a njezina škola još, iako je na popisu škola sa otežanim uvjetima rada, onda ona temeljem samo te dvije osnove. Ona ima prvo 20, a onda još 10% povećanje osnovne plaće. Ovisno o volji poslodavca, plaća te učiteljice mogla bi pasti za čak 30%, ako se vladajući sindikati na vrijeme ne usuglase oko novog kolektivnog ugovora. Ja sam stekao dojam da u vladi ne namjeravaju stvari, kako bismo rekli, slikovito šiljit, i kako oni neće ići na zaoštravanje, svjesni toga da pregovori su kasnili i da ta krivnja za to kašnjenje, da ne bi smjeli radnici biti ti koji će to ispaštati. Ipak sindikat Preporod ne misli odustati od 3 temeljna zahtjeva koja su već predstavili vladi. Sva postojeća materijalna prava zadržati. Koja nam je argumentacija? Ako se je moglo usred ekonomske krize i nešto ispregovarati, ako je vlada Zorana Milanovića, dakle, pristala na ovih 15 materijalnih prava, i to u vrijeme gospodarske krize, pa nećemo li valjda u vrijeme gospodarskog oporavka dovoditi u pitanje ono što smo uspjeli u vrijeme gospodarske krize. Mi smo već pokrenuli posebna vještačenja, to se još nikad nije radilo, to ćemo prometni fakultet zadužiti, posebna vještačenja kojima ćemo dokazati da 0,75 lipa nije dostatno za podmirenje troškova prijevoza. I treće, to je zabrana prekarnog rada u javnim službama. Odnosno rada koji se temelji na traženju svih mogućih rupa u zakonskim propisima, poput rada na određeno do u nedogled, najnižih mogućih plaća ili nemogućnosti ostvarivanja radničkih prava. Jedno je sigurno, pred vladom i sindikatima vrući su zimski dani.